Treće za obitelj Hanžeković, Ivana i Miku, i za Kurdić, Franju, Maricu i obitelj Tvek. Ovu svetu, svećenu Euharistusku proslavu predvodi velčasni Marijan Horvat, vicerektor na bogoslovi u Zadru. S njime su dvojica bogoslova, također od srca njih ovdje pozdravljam među nama. Također pozdravljam sve svećenike ovdje prisutne, na čelu sa našim dekanom Sinom Leonardom Markovićem. Prije početka svete mise samo želimo obavijestiti, ako netko za svetu ispovjed, tamo u pokrenoj kapeli kod svetog Emerika se ispovjeda, tamo jedan svećenik ispovjeda, pa ko želi u toku svete mise može se ispovjediti. A sada